U općini Luka priređeno predavanje za poljoprivrednike. Na 10. dječjem karnevalu u Zaprešiću odlično su se provela djeca, roditelji i odgojiteljice. Podružnica umirovljenika iz Prigorja Brdovečkog održala svoju redovnu godišnju skupštinu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. S dolaskom proljeća budi se i poljoprivreda, te poljoprivrednici počinju obrađivati svoja zemljišta. Upravo su tim povodom za njih u općini Luka priređena predavanja. Ima nekakvih promjena, pa je to dobro i čuti. Predavanje za poljoprivrednike u općini Luka nije izravno bilo vezano za proizvodnju, nego za poticaje. Kao što većina zna, počinje novo programsko razdoblje u zajedničkoj poljoprivrednoj politici Europske unije. Koje traje od ove godine do 27. godine, pa su i neke, imamo i nekakvih promjena koje se vezane uz izravna plaćanja, uz mjere ruralnog razvoja. Prilika je ovo za poljoprivrednike da saznaju nešto novo. Taj strateški plan zajedničke poljoprivredne politike odnosi se najviše na, bit će najveći utjecaj, odnosno najveće se tražiti nešto što je vezano uz dobrobit okoliša, raznolikost, očuvanje voda, očuvanje bioraznolikosti, tla, dobrobit životinja. Uz postojeća osnovna plaćanja, poljoprivrednici će dosta novca morati zarađivati putem ekoshema. Radi se o novom pojmu. Ne postoji jedno, mislim da je 7 tih mjera, ali postoji druge agrookolišne intervencije kroz kojeg će se poljoprivrednici moći dobivati nekakve potice, odnosno nekakve potpore. Da bi dobili taj novac, svi će poljoprivrednici vjerojatno puno više trebati pripaziti i ulagati na polju očuvanja prirode, livada i pašnjaka. Vrlo je važan spas od uništenja plodnosti tla, kojem se između ostalog teži izvođenjem analiza, korištenjem organskog gnojiva na oranicama i poštivanjem plodoreda. Zaprešić je još jedanput pokazao da je s punim pravom dobio status grada prijatelja djece. Šetnicu su napunile stotine djece, roditelji, odgojiteljice iz dječjih vrtića i ostali te se odlično proveli na 10. dječjem karnevalu. Polaznici zaprešićkih i okolnih dječjih vrtića na 10. dječjem karnevalu u Zaprešiću pokazali su prekrasne kostime i uvježbane plesne pokrete koje su osmislili uz pomoć svojih odgojiteljica. Sredina! Nakon kostimirane povorke nastupio je jedan od najboljih i najomiljenijih svjetskih mađioničara za djecu. Pa tako dolazi nam Jozo Boz, ajmo djeca brzo, nemojte propustiti. Jeste mi dobro! Sve
Sve skupine imale su odlične nastupe i u poretku su presudili sami detalji. Najboljim maskama i nastupom proglašeni su oni polaznika i odgojiteljica iz dječjeg vrtića Smokvica iz Pojatna. Želimo samo poručiti svima da budući da rastu zgrade i asfaltirane ceste i ne znam što, sadite cvijeće i sadite drveće jer će nam svima biti ljepše. Evo što je bilo ludiranja. Jučer Zaprešićki trg Šetnica je bila prepuna djece, prepuna teta, baka, strina, roditelja, teta iz vrtića. I uglavnom evo Zaprešić još jedanput pokazao da je onaj naziv prijatelj djece i status prijatelja djece stekao sa pravom. Svi Zaprešićki vrtići, naravno vrtići iz okolih općina, bili su jučer ovdje, klinci su uživali uz pjesmu, uz igru, uz defile, naravno prikazali su sve svoje prekrasne koreografije i maske. Nakon toga je nastupio Jozo Bozo, jedan od najboljih svjetskih mađioničara, pa smo imali mini disko, pa smo imali svega i svačega. Grad je osigurao krafne za sve, imali smo i čaj, sponzori su dali nagrade, sva djeca su dobila svega i svačega, ono što najviše vole, pice, hamburgere, ples, igraonice itd. Uglavnom, evo, još jedan dječji fažnik iza nas, pripremat ćemo se za 11. i lijepo vam pozdrav sa Zaprešićkog trga. I nije važno tko je pobjednik jer su sve skupine, a i pojedinačne maske osvojile nagrade koje tradicionalno daruju sponzori. Podružnica umirovljenika iz Prigorja Brdovečkog održala je svoju redovnu godišnju skupštinu. Izvješće o radu, financijsko izvješće te financijski plan pritom su usvojeni jednoglasno. Zbog raznih povećanih troškova, predsjednik udruge umirovljenika općine Brdoveč Željko Gašparinčić najavio je da krovna općinska organizacija ove godine neće raspodijeliti sredstva po podružnicama, ali u Prigorju Brdovečkom s blagajnom se racionalno raspolaže, pa im to neće predstavljati prevelik problem. Mislim da se budalo, a za našim štednjićem, mi smo dosta dobri štednjići, mi smo recimo bili najbolji do sad sa štednjićem. Mi smo imali 18.000 pred novom godinu, mi smo svakom našem članu, koji ima 233, dali 5 kila naranđa, odnosno mandarine, svakom dali do kućnog praga do mjesta i sfinancirali. Mislim, to je jedna lijepa gesta, jer je bilo i svakakvog prijedloga, da bi samo starim da, a plaćali funkcionarno svi, i onaj mladi, a svi smo penzionirani. Ovom prilikom čak 7 parova koji su proslavili 50 godina braka dobilo je prigodne poklone. Ove godine imamo malo više parova, jer ne 2 godine nismo imali godišnje skupštine. Lani smo imali godišnju skupštinu izbornu, to je bilo nas 10-15 koliko nas ima, ljudi mu animirali po selu da su dali glasove za koje su mislili da ostanu dalje i da rade koliko su do sad radili i tako smo tu godinu dovršili. Mislim, te naše geste za ovo, za tih 50 godina braka, nije to neki novac. Ali svakom onom je lijepa kad neko dojde, pa veli, čuj, hvala Bogu, sjetili su se name, tolike godine smo, svi smo već pomalo bolesni, malo je ljudi koje je već drago. I tako moramo osjećivati, jer čovjek nije vesel onom kad dođe. Nek vesel je onom kad dođe da se razgovara, da čuje kaj se događa u selu, ako ne van i ne prisustvovati. Zamjenik načelnika općine Brdovec Zvonko Ključarić podsjetio je u svom govoru da će baš u Prigorju Brdovečkom uskoro krenuti izgradnja doma za starije osobe. To je privatna investicija. Općina je dala potporu tom programu i mi ćemo se potruditi da ljudima omogućimo dobivanje brzo građevinske dozvole i ostale papirologije. Papirologija stvarno, mislim, je ogromna i onaj ko to želi s time se baviti može imati određenih i problema i kašnjenja u realizaciji investicije. I koliko sam mogao čuti, negdje radi se o smještaju 80-ak štićenika. Dodajmo još da su se za dobro...
Dodajmo još da su se za dobru atmosferu na skupštini pobrinuli Mladen Kuhar i sin te Kudija Nuševec. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje oblačno vrijeme. Temperatura će se u jutarnjim satima kretati oko 4 stupnja. Najviša dnevna u Zaprešiću i Krapini dosezat će 14, u Zagrebu 15, te Velikoj Gorici 16 Celzija. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!